Ja se nadam da se još mnogi sjećaju otvaranja prve Enter konferencije prošle godine, koja je bila iznimno zanimljiva, dinamična, ali koja je ostvarila svoj cilj, a to je na jednom mjestu skupiti djecu koja žele više, koja i više mogu pružiti, i to je u biti nama i cilj Centra izvrsnosti. Mi smo pred pragom otvaranja druge Enter konferencije, koja će biti još dinamičnija, još interesantnija, koja će okupiti predavače iz 6 zemalja, koju će, evo, najavljeno nam je jučer, posjetiti je veleposlanik Južne Koreje. A Južna Koreja u svijetu i izvrsnosti informatike, mislim da ne treba dodatno pojašnjavati što znači. Današnja Enter konferencija je jedinstvena na području ne samo ovo, nego cijele Republike Hrvatske, pa rekao bih i šire na području jugoistočne Europe. Ona je naš proizvod Splitsko-dalmatinske županije i Centra izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije. Kad kažem da kroz Centar izvrsnosti samo ove godine ide 3500 djece, preko 300 mentora, moram reći da je to ono što izgrađujemo mlade ljude za budućnost razvoja naših prostora, kako naše županije, tako i cijele Hrvatske. Javili su nam dolazak iz vlade, ministarstava, agencija, sveučilišta, ne samo splitskog, nego i šire svih sveučilišta sa područja Republike Hrvatske. Uistinu će to biti jedan događaj i melem za oči, s obzirom na tu mladost koja će biti pred nama, ali i događaj koja će obilježiti tu mladu generaciju kojima Enter konferencija će zaista ostati u zaista velikom sjećaju. Što se tiče same internacionalizacije, što je vrlo bitno, i sa ukupno 6 zemalja će doći predavači, Mađarska, Portugal, Makedonija, Turska, Latvija. Vrlo je važan turistički događaj, s obzirom da će preko 2000 ljudi prodefilirati kroz grad Split ovo adventsko doba, a također je i vrlo bitno za razvoj svih naših politika i umrežavanja kroz tri stupa edukacije, zajednice i poslovnih prilika, s obzirom na sve djelatnosti Centra izvrsnosti, i stoga na činjenicu da smo otvorili i međunarodnu školu na engleskom jeziku u srednjoj školi, imamo međunarodnu školu na engleskom osnovnu. Mislim da smo i stvorili preduvjete da se i neki naši iseljenici i ljudi iz cijeloga svijeta koji žele doći živjeti i raditi ovdje mogu doseliti u našu prelijepu županiju, a na ovaj način kroz ove konferencije ćemo dapače učiniti našu županiju još atraktivnijom i naše učenike i naše građane konkurentniji na ovom zahtjevnom globalnom tržištu. Svaki subota bit će mjesto okupljanja osoba, ljudi iz obrazovanja i povezanih industrija, 124 predavača, 3 pozornice, 2 seta radionica, poster sekcija, definitivno mjesto gdje će se moći prikupiti novo znanje, nova iskustva, ali isto tako i prilika za umrežavanje. Od predavača za istaknut važno je dekane koji nam dolaze sa dva privatna visoka učilišta, gospodina Juga i gospodina Balkovića, ravnatelje agencija nacionalnih Vinka Filipovića i Antoniju Gladović. Isto tako, ono što nam je jako bitno i što težimo čuti o sustavima koji daju podršku odgoju i obrazovanju visoko motivirane i darovite djece, tako da ćemo imati prilike čuti kako podršku daju sustavi Turske, Makedonije, Latvije, Portugala i isto tako i Mađarske.